pozdrav svima, hvala vam što pratite moj YouTube kanal i što gledate ovaj video. Naravno, nemojte zaboraviti da pritisnete like, da ga podijelite na vašim društvenim mrežama i da ostavite komentar ukoliko želite da napravim neki video iz dijela Istanbula koji vam nije poznat ili koji vam je drag. Na vama je da odlučite. Naravno, vaše prijedloge ostavite u komentarima. Ovaj put vam se javljam iz voza u pitanju Marmara. Nalazimo se na Halka u stanici i ja putujem za Floriju. Zadnja stanica je Gebze. Putovanje traje oko 2,5 sata. Ukoliko vas zanima kako to izgleda i kako je izgledala prva vožnja ovim vozom kada je tek linija otvorena, možete pogledati moj video. Link je u opisu. Naravno, evo, jedini razlog što vam se javljam jeste da vam pokažem kako se u javnom saobraćaju još uvijek primjenjuju pravila društvene distance. Barem u Marmaraju, u autobusima je ovo pravilo već poništeno, dakle nisu više označena mjesta koja trebaju biti prazna. Međutim, kao što vidite evo ovdje iza mene, u Marmaraju još uvijek pravilo na snazi. Pošto se nalazimo na početnoj stanici, dakle Halkal je zadnja stanica ili početna stanica, zavisi iz kojeg ugla gledate, voz je još uvijek relativno prazan, međutim očekujem da će se do Florije već i popuniti. Poslije jeli kapi i sirkeđi će sigurno biti puni. Ovako to izgleda kad smo na Halkal stanici. Nošenje maske je još uvijek obavezno. I naravno javnost se i društvo se poziva na odgovornost, dakle budemo odgovorni individualno, tako počne i put ka oporavku društva, tako da čuvajte se, nosite maske, pridržavajte se društvene distance koliko možete, barem u sredstvima javnog prijevoza. Situacija je naravno još uvijek krizna, ali život ide dalje, tako da moramo da se naučimo kako da se nosimo i sa novom realnošću. A toliko iz Marmaraja. Javljam vam se kasnije nekom drugom slikom i naravno, kao što sam rekla, ukoliko želite da vam nešto pokažem, obavezno mi pišite u komentarima. I hvala vam što pratite i hvala vam svim porukama koje mi šaljete i ostavljate na mojim društvenim mrežama. Zaista ste mi inspiracija da nastavim snimati ova videa bez imalo pretencioznosti, zaista samo jednostavan život i pozitivna energija. To mi je cilj i želim da vas upoznam sa ovim gradom, sa životom u Istanbulu, ali isto tako želim da se povežemo sa cijelim svijetom.
Mustafa Kemal. Next station, Mustafa Kemal. Gelecek istasyon Küçükçekmece. Next station Küçükçekmece. Florya. Next station, Florya.
Aquarium. Next station, Aquarium. Kao što vidite, izašla sam iz Marmaraja na stanici Aquafloria, u stvari Akvarijum. I evo idem do Akvarijum, odnosno Aquaflorije, gdje ću se naći sa prijateljicom. Kao što vidite, putovanje Marmarajem je veoma udobno i vrlo je kratko. Tako da preporučujem Marmaraj svima koji dolaze, putuju u Istanbul. Kao što ste vidjeli, do Florije sam došla Marmarajem, dakle vozom kojim je veoma udobno putovati i još uvijek se poštuje društvena distanca, odnosno pravila nisu povučena, tako da ne možemo sjediti jedni do drugih kao u autobusima, što je super. Marmaraj je inače uvijek udoban način prevoza i preporučujem svima, s tim da ne mogu garantovati da neće biti gužve kad se otvore granice, jer Marmaraj bude pun, posebno oko Yeni Kapı i Sirkeci, gdje su u stvari Yeni Kapı kao poveznica, a Sirkeci kao turističko mjesto. Sad idemo do Aquaflorije pa ću vam pokazati malo pogled tamo i kasnije ću vam nešto više pričati o tome. Ranije sam vam pisala o tome, tako da ću vam podijeliti link u svom blogu. To je jedan stariji članak jer od početka mog dolaska u Istanbul Aquaflorija uvijek bila prvo mjesto na koje sam dolazila da se odmorim i za ovo mjesto me uvijek vežu lijepe uspomene. Aquaflorija je zapravo shopping centar. Dakle, nije nešto popularan jer turisti obično iz arapskih zemalja dolaze ovdje, ali najviše lokalni stanovnici i od ovog ovdje komšiluka i iz daljine dolaze da uživaju u pogledu na Morno more, jer Aquaflorija je zaista lijepo mjesto. Danas nemam selfie stick. Dakle, sad ćemo proći kroz skener, ući u tržni centar i onda naći neko fino mjesto gdje možemo da imamo brunch.
Fiyatlar.